danas je posjetio zamjenik državnog ministra civilnih poslova Senad Šejpić. Zbog njenog historijskog i kulturološkog značaja, Šejpić je i ovom prigodom naglasio potrebu daljnjeg zajedničkog angažmana na očuvanju ovog nacionalnog spomenika. Prilikom današnje posjete Senad Šepić, zamjenik ministra civilnih poslova Bosne i Hercegovine, podsjetio je na činjenicu da je kuća Nurije Pozderca odlukom Državne komisije za očuvanje nacionalnih spomenika u martu 2009. godine uvrštena na A listu nacionalnih spomenika, što je, kako ističe, od neprocjenjivog historijskog i kulturološkog značaja ne samo za općinu Cazin, nego za cjelokupnu Bosnu i Hercegovinu. Ako pogledate bilo koju sliku iz prošlosti, vidjet ćete da je kuća Nurije Pozderca sigurno centar, da je ona otprilike nešto oko čega se sve drugo okupljalo. A Nurije Pozderac kao jedna od centralnih ličnosti koje je ovaj ovdje kraj, ovaj ovdje grad imao, zasigurno zaslužuje da nikad ne bude zaboravljen i zasigurno zaslužuje da građani, da mi koji živimo u ovome gradu i generalno država Bosna i Hercegovina da pamti takve heroje, jer on je zaista bio i narodni heroj i bio velikan kakvih je malo bilo u krajini. Po riječima Šepića, ukoliko želimo graditi blistavu budućnost, onda ni pod koju cijenu ne bismo smjeli zaboravljati prošlost i velikane koji su dali doprinos za slobodu našeg naroda. Budemo li zaboravljali one koji su u Drugom svjetskom ratu, kad je Nurije Pozderac bio ključna ličnost za odbranu ovoga grada, ako te ljude budemo zaboravljali, onda ćemo sigurno vrlo brzo doći u poziciju da će i oni koji su nekad nedavno također dali veliki doprinos ovome gradu dođu na nekakav, da kažem, zid na kojem će i oni biti zaboravljeni. Ja ću lično sve učiniti da Nurije Pozderac, ali i drugi velikan koji je Cazin, koji krajina ima, nikada ne budu zaboravljeni. Kako ističe Šepić, najteži posao uvrštavanje kuće Nurije Pozderca na A listu nacionalnih spomenika Bosne i Hercegovine je iza nas. A ono što slijedi je zajednički angažman na uređenju ovog objekta, kako bi postigao svoju punu funkcionalnost i na najbolji način bio iskorišten. Mislim da treba provesti jednu širu raspravu o odnosu Cazinu. Kako to mi Cazinjani vidimo da bi kuća Nurije Pozderca mogla biti na najbolji mogući način iskorištena. Ja lično imam zaista puno ideja kako mislim da bi ovaj se kuća mogla na najbolji mogući način staviti u funkciju. Ali želim da građani općine Cazin ono što oni zapravo osjećaju i kroz Nuriju Pozderca i kroz doprinos ovome ovdje gradu imaju i mogu vidjeti u jednom ovakvom objektu. Mi smo u 2009. godini iz jednog našeg granta, a to je podrška institucijama kulture od značaja za Bosnu i Hercegovinu, pomogli sa 20.000 konvertibilnih maraka, pomogli ovaj ovdje projekat, ovu kuću. Za projekat održavanja kuće Nurije Pozderca općina Cazin je aplicirala u budžetu Unsko-sanskog kantona i dobila 70.000 konvertibilnih maraka, a u ovogodišnjem općinskom budžetu za ovu je namjenu predviđeno 50.000 maraka. Krajnji cilj je očuvanje i stavljanje u funkciju ovog nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine. Aktualnosti iz sporta i vremenski bilten posljednji su sadržaj